Treći je dan našeg hodočašća. Stigli smo na poljsko tlo. Koračamo prema jednom od četiri najveća marijanska svetišta u svijetu. Dio smo rijeke od preko 3 milijuna vjernika koji svake godine ovamo dolaze iz cijelog svijeta. Na Jasnoj smo gori, u Čestohovi. Ovo je mjesto koje pripada svima. Iz gotovo svih naroda tu pristižu djeca koja traže toplinu i pomoć Kristove majke. Njeno lice i dijete Isus kojeg drži u rukama oslikani su na čuvenoj ikoni. Predaja kaže da je sliku izradio sam evanđelist Luka i to na drvetu stola iz kuće svete obitelji. Na Jasnu je goru stigla iz Carigrada u 14. stoljeću kao dar vojvode Ladislava Opolskog. Od tada do danas brižno je čuvao Pavlini u svome samostanu. U 15. stoljeću oštećena s dva reza u pljački samostana od kandila pocrnjela. Ova ikona nosi naziv Crna Gospa, Čarna Madona. U 17. stoljeću, kada je Jasna Gora obranjena od napada Šveđana, Gospa je prozvana Marijom, kraljicom poljske krune i zaštitnicom te zemlje. Magla i oblaci kontrast su onome što se u ovom svetištu čuva sjajno i čisto, memorija naroda koji zna što je trpljenje. Ovdje su dolazila i poznata svjetska imena umjetnosti, znanosti i kulture. Madame je Curie, Nobelovka, kao i mnogi drugi, u svetištu ostavila svoju krunicu. Čestohova je danas riznica vidljivih tragova vjere naroda koji je pobijedio sve nevolje i ideologije. Fašizam, komunizam, stradanja u logorima smrti, progone koje je doživio i poznati kardinal Višinski braneći katolički identitet Poljaka pred bezbožnom vlasti. Uz bogato ukrašeno misno ruho i posuđe, liturgijske knjige, darove bogatih i moćnih, ovdje se čuva i okus skriveno sakralno zlato, predmeti korišteni u logorima, napravljeni od drveta i ostataka konzervi. U Dachau je jedan svećenik tako izradio ovu misnu pliticu. Brutalni obračuni nacista s poljskim svećenicima doveli su do toga da ih je samo u tom logoru bilo oko 2000, od čega je 868 ubijeno. Zidovi svetišta u Čestohovi sa slikama križnog puta svjedoče o povijesti naroda koji je o tajstvo vlastite patnje može razumjeti samo u raspetom Kristu. Jasna je gora privukla i našeg blaženika kardinala Alojzija Stepinca. Nakon pohoda ovom mjestu poželio je da i Hrvati dobiju svoju Čestohovu. 1934. pješice je kao nadbiskup predvodio zavjetno hodočašće u svetište Majke Božje Bistriške. Poticao je štovanje Gospa u tom mjestu te posvetio hrvatski narod blaženoj djevici Mariji. I baš je u tom našem nacionalnom svetištu, Hrvatskoj Čestohovi, Papa Poljak Svetac, čije tragove ovdje pratimo, proglasio hrvatskog kardinala blaženim. U Bazilici Uznesenja Blažene Djevice Marije na oltaru u kapeli s čudotvornom ikonom nalazi se štola s tragovima krvi od atentata koji je Papa Ivan Pavao II. Preživio 1981. U tom smo iznimnom prostoru slavili Euharistiju. Misno ruho nadbiskupa, propovjed pastoralnog vikara monsignora Nediljka Ante Ančića, sve je bilo u znaku one koja najbolje povezuje dva naroda, hrvatski i poljski. Kraljica i majka, moćnija od svake najezda i vojne sile, iskazala je svoju ljubav i zaštitu i na tlu naše nadbiskupije. Otuda i sličnost čuvenog svetišta u Čestohovi s našim marijanskim svetištem u Sinju. U glavnoj smo sakristiji svetišta Majke Božje Jasnogorske. Je li ovo vama prvi put da ste tu? Ma prvi put u Austriji, prvi puta u Poljskoj, prvi puta u ovim svetištima Majke Božje i jednostavno nekako emocije su tolike da je zapravo nestaje riječi kad čovjek ovdje dođe u svetište. Prvo me je zadivilo ovo u Austriji Majke Božje koja je zaštitnica Marija Cel, zaštitnica čitave Austrije, ali potpuno povezana sa Hrvatskom i kad sam vidio hrvatski grb na njenu plaštu, onda odmah mi se čini da sam došao doma. A došao sam kod majke. A onda sam mislio nema nešto veće. Kad dolazim ovdje,
Ja sam čuo od pape i čuo sam puno puta u ovom svetištu i puno se puta govorilo, ali dok čovjek ne dođe i ne vidi, zapravo ne može imati taj osjećaj ni tu povezanost ni te emocije, što je to prisutnost Majke Božje s narodom. I sad sve vidimo i zlato i srebro, vidimo i ja u tom samo čitam ljubav onog svijeta koji je dolazio svakodnevno kroz čitavu povijest i povezivao se s Majkom. I onda vidim u svemu ovom, vidim samo ljubav onoga malog čovjeka. I zapravo sada se želim i ja uklopiti evo, u ovu ljubav onoga jednoga maloga svećenika koji je došao negdje u Poljsku, negdje pred konac, ja bih rekao, svoga i svećeničkog i ovoga fizičkog života, jer sam ipak tolike godine proživio da nisam ovdje došao. Dakle, toliko mi je sada drago i srce ispunjeno da sam, eto, se intenzivnije povezao sa pobožnošću Majke Božje. E, drago mi je da sam malo intenzivnije upoznao, jer kad dođe čovjek na mjesto, onu povezanost između Hrvata i Poljaka, zapravo mi imamo istu povijest. Uvijek su nas neki sa strane ugnjetavali, ali ondje gdje je vjera živa i gdje je vjera, tu se ne može to uništiti. To su uništavali mnogi moćnici, ali Bogu hvala, opet smo na svojim nogama. Pa zato mi je drago da sam ovdje u ovoj jednoj maloj grupi, jer koliko Hrvata već ima, ipak ovo nekoliko autobusa Splitske nadbiskupije, ovo mi je drago da sam dionik te male grupe i da mogu to ponijeti, a nadam se nekako i prenijeti svojim vjernicima kad dođem u Makarsku. Kakav je mali svećenik? Spomenuli ste malog čovjeka, želite biti mali svećenik. Da, kakav je to mali svećenik? Ne rastam. Čujte, ja jednostavno nikada sebe nisam držao da sam ja neki veći od onog običnog malog čovjeka. I upravo se čitavi život želim izjednačiti sa onim ljudima s kojima propovjedam. Možda nekako ima i neko drugačije mišljenje i možda me neko i drugačije ocjenjuje, ali ja znam što je u mom srcu. Dakle, želim doprijeti upravo do one iskrenosti i one pobožnosti koje ima baš onaj iskreni mali čovjek, kao što su imali moji roditelji koji su me odgajali, a bili su sasvim mali, ali za mene su silno veliki i dali su čitavi sebe samo za vjeru i za svoju djecu. Evo, ja se želim upravo uklopiti u tu jednu zajednicu, a ne držati da sam neko ili nešto, pa makar imao ne znam koju titulu. Jeste vi Marijin sin? Pa, u svakom slučaju, upisao sam se u Marijinu kongregaciju još kad sam bio sjemeništarac na Šalati u Zagrebu, još kao gimnazijalac. Marijinu kongregaciju. Marijinu kongregaciju, da. I upravo smo, Isusovci su to jako, jako njegovali, pa sam se ja tada upisao, zavjetovao da ću uvijek biti pobožan prema Gospi, pa evo, ja se nadam da to u mene nije isklapilo, makar imam puno padova u životu. A zašto je toliko Marija važna, pa za svećenike i za njihov život? Pa ja mislim da ona odaje svoje majčinstvo, a nema uzvišenije službe na svijetu nego biti majka. Bilo da je to tjelesna majka, najprije tjelesna majka, ali i duhovna majka. A ona je majka svih nas, jer nisu uzaludni oni vicevi koje mi pričamo, da i Sveti Petar i Isus i tako dalje, onaj kao kralja, Sveti Petar kao i apostoli, kao pomoćnici, da on uvijek negdje kroz prozor i na neka sporedna vrata uvlači u raj. Dakle, nije to zaludo, to je iz života i to je, ja mislim, prisutno u svima nama i ja mislim da bi svi trebali biti Marijini. A majka što daje čovjeku? Što se očekuje od majke, bilo ove zemaljske? Samo ljubav. Samo ljubav, to je ono što je Sveti Ivan ponavljao, ja vjerujem da je to on naučio ne samo od Isusa, nego od Blažene Djevice Marije koji je postao zaštitnik, kad je ono ponavljao u zadnje dane svoga života, kad su ga apostoli pitali, a učitelju, toliko toga je Isus naučavao, ima li još nešto što nije zapisano i što nam nisi pričao, ima sine, ima što, ljubite se među sobom. I onda pitali ga, ko zna koliko puta, on uvijek ponavlja to.
ja vjerujem da je to osnova svega. A što je ljubav, što to znači? Da se svi pričamo. Dati sebe drugima. Sebe dati drugima. Cijeloga u potpunosti. To je papina ona gesla. Ostvarivati u životu. Naš vodič Pavlin, koji za sebe u šali kaže da je PPP, Poor Polish Priest, siromašni poljski svećenik, također prepoznaje sličnost Hrvatske i Poljske i zato ga je dolazak našeg nadbiskupa, 10 svećenika i više od 200 hodočasnika u Čestohovu vrlo dojmio. So I'm very grateful, very impressed, you know, I'm like high light, like angel after Croatia large group. Jako sam radosna i još kad dođem kući pa kad mi se svi dojmovi slegnu, bit ću još radosnija. Bio sam u Rimu, bio sam u Parizu, vozio sam u hodočašće, ali recimo ovdje mi je u Poljskoj prvi put. I što vam se čini? Pa izvanredno, osjećam se super, evo sad sam sve obišao dole, cijelu katedralu, crkvu, sve sam obišao, dojmilo mi se samo tako, ja govorim, Bože moj, da nisam i dosad prije bio. Čula, ja sam za Gospu tu još davnih vremena od Poljaka koji bi dolazili, jel da, na ljetovanja, ali nisam si mogla predočiti ovako nešto prekrasno. Kome ćete sve odnijeti suvenire? Pa evo, ponio sam mojom gospođi, vjernoj, ponio sam dici i jednom sam susjedi ponio jedan lijepi poklon, tako jer inače ona uvijek moli Boga za nas kad idemo na put i tako da je malo razveseli, da joj kažem, nisam bio. Jeste li možda nešto odlučili promijeniti u svom životu? Više sam zahvalna Bogu na svemu što imam u životu, a one neke sitne ljudske poteškoće mislim da su zaista sada još manje. Čovjek se uvijek mijenja, ali ono glavno, promijenila sam već odavno. A to je? Znate, pa na putu ovom duhovnog jedno obraćenje sam doživjela i tako da tu se uvijek možemo mijenjati, jel te, na pozitivno. Ali zbilja prekrasno. A kako se zbilo obraćenje, ako smijemo znati? A joj meni, pa to je bio proces. Proces? Da, trajalo je. A što vas je potaknulo? Pa životne nevolje. Nevolje? Aha. I što ste onda tražili Boga? Tražila Boga. I gdje ste ga našli? Našla sam ga, samo se dogodilo. Kako? Samo se dogodilo, pa ne mogu to sad riječima opisati. Unutarnje jedno blaženstvo, mir, ispunjenje, sreća, to. Eto. A jesu nevolje prestale ili su i tu? Pa, tu su još uvijek, ali hvala Bogu, lakše se podnose. Brzi tempo života i puste obaveze zaista umanjuju osjećaj da zapravo tko nas je stvorio i koji je pravi smisao života. Nažalost, čovjek to spozna tek kad naiđe na prave poteškoće. A koji je pravi smisao života? Pa smisao života je da budemo dobri, da živimo, da proživljavamo znači svoju vjeru u svakodnevnim obavezama, odnosima među prema drugima, prvenstveno u svojoj obitelji, pa poslije i ne znam, u radnoj zajednici. Ovo što sam doživio ili vidio, čuo, saznao o Gospi Jasnogorskoj, polako podsjeća na Gospu Sinjsku u našim krajevima u Južnoj Hrvatskoj, tako da je doista lijepo tu doći, a u svakom svetištu, pa tako i ovom Marijanskom na poseban način, osjećam se baš kao kod kuće, baš kao Marijin sin. Ovo smo ovaj kraj baš pogotovo zvali Bijelom Hrvatskom, a ono je dolje bila Crvena, tako da evo i to što nas veže, ali mislim poseban način baš taj osjećaj pobožnosti prema Nebeskoj Majci. Da je ona ta koja nas posebno povezuje. Ništa toliko drugo, mislim, nije bitno ili važno i ništa ne ostaje kao što ostaje ta veza. Da znamo da smo djeca iste majke, da pripadamo istom ocu, da nosimo u svom srcu istu vjeru, istu ljubav prema Bogu i čovjeku. Ta pobožnost prema majci je baš uvijek posebna, kao što općenito riječ majka za mene znači i riječ ljubav, tako onda i u svakom svetištu pronalazim, osjećam, doživljavam tu ljubav. Marija, kao majka, što nama ženama poručuje? Nama poručuje puno se moliti, vjerovat i odgajati djecu u vjeru.
to nam je zapravo prvi poziv svim ženama koje su majke. Razgovarat, savjetovat, pa nekad i zabranit, bez obzira kako oni mislili i gledali na to. Mama si za cijeli život i to moraš uvijek imati na umu, i kada si ustrajan i znaš koji ti je cilj, onda ćeš biti na kraju svega toga i ti sretan i to tvoje dijete. Kako vas nadahnjuje Marija kao majka, vas majku? Jako, jako. Naučila sam od nje da treba biti strpljiv, da treba, teški križ je podnijela, to svi znamo. Nije on bilo jednostavno stati pod križem, a mi često kad nešto nije u redu mrmljamo i na neke bezvezne stvari, a ne znamo biti strpljivi, stvarno je, trebamo moliti da nam da strpljenje, da budemo strpljivi i bolji i solidarniji. Danas smo ovdje vidjeli solidarnost. I tako se i država stvorila sa solidarnosti i volila bi da tako bude i u našoj zemlji više solidarnosti i da sigurno ćemo onda krenuti naprijed. Križ naših žena je da našu djecu izvedemo na pravi put, pa eto kad izvedemo djecu, onda kao majke i bake želimo izvesti i unučad. Znate da idu u školu, da idu na treninge gdje se susreću, da na televiziji, na kompjuteru susreću koje kakve stvari koje će oni prije upit nego šta reću mama i baka. Ja sam od nekog čula što su riječi. Riječi nekako odu. Treba i primjer biti. Pa ako ja idem u crkvu, ako moj unuk ili moja djeca vidu da ja svake nedjelje u crkvu, pa od 5 nedjelja valjda će i oni vidi naša baba i mater idu, idemo i mi. Mada eto ja imam tu sreću da to kod mene funkcionira. A primjer strpljivosti, blagosti? Strpljivosti i blagosti, to još najviše. A ja se nadam da imam dovoljno, ali ako me moja unuci budu gledala, ako nisu, neka me upozoru, bako, lagala si. Bako, strpljiva budi. Jesam, koliko mogu, hvala dragome Bogu i nadam se da ću nakon ovog hodočaša biti još strpljivija. Eli, gospa, možda nadahnuće vama muškarcima u braku? Pa kako ne? Jer Bejka si došla pred oltar, i reka si da ćeš i u dobru i zlu dijeliti sa ženom, to tako treba nastaviti. Ima tu svega, i lipi dana, ružni dana, ali u prosjeku ružne dane zaboravi, pričet se lijepi i nastavi život. Kao da se ništa nije događalo ružna. Ne treba sve vidjeti ni sve čut. Nije loše sve znat, ali ne treba sve vidjeti ni sve čut. Stari sam bajker, to mi malo izdušim ventile kad dođem malo na motor. Kad ne bude moga veliki motor, onda ću uzeti manji. Kad ne bude manji, prislonite se kraju i čekate Božju poruku. I to je to. Strpljive bake, bajkeri, vozači, majke, svećenici sa svih strana svijeta. Svi smo mi Marijina djeca koja s pouzdanjem dolaze u njena svetišta poput ovog u Čestohovi. Potragana za Kristovom majkom, u zemlji natopljenoj krvlju tolikih nedužnih, dovodi pod dno križa. Pred njim se zanjemi i tad možda najbolje čuje i razumije tišina. Na jugu smo Poljske, 48 km udaljeni od Krakova. Zbog onog što sada gledamo, postavilo se pitanje. Gdje je bio Bog? U onima koji su ovdje umirali, odgovorio je Papa Franjo tijekom svog nedavnog posjeta Auschwitzu. A gdje je bio čovjek? To je drugo pitanje. Na jednoj strani bili su oni koji čine najokrutnije zlo, a s druge, oni koji poput Boga polažu život za čovjeka. Sveti Maksimilijan Kolbe, poljski Franjevac, ubijen je ovdje 14. kolovoza 1941. Umro je u bunkeru gladi, 2 tjedna zatvoren u tamnici bez zraka, vode i hrane. Dragovoljno se ponudio kao zamjena za muškarca koji je bio odabran, oca jedne obitelji. Tim prostorom hodamo brzo i u tami. Moguće je tek učiniti kratak snimak na mjesto tajstva Kolbeove smrti. U bunkeru Sveti Maksimilijan nije bio sam. Tješio je svoje supatnike. Umjesto krika i jauka, molitva i pjesma zacijelo su čudili one s druge strane.
Ostao je posljednji preživjeli i na kraju je ubijen smrtonosnom injekcijom. Pobjeda je to bila slična onoj Kristovoj na Kalvariji, rekao je papa Ivan Pavao II. Kada je svog sunarodnjaka proglasio svetim. U 20. stoljeću ovdje su se pokazale živima riječi iz Sofoklove antičke Antigone. Kolbe je bio tu, ne da bi zajedno s drugima mrzio, već da bi zajedno s njima ljubio. U Auschwitzu je ubijeno oko 1 milijun ljudi, uglavnom Židova iz svih zemalja Europe. Tu je umrlo i oko 150 tisuća Poljaka, te na desetke tisuća muškaraca i žena drugih narodnosti. Ubijeno je oko 50 tisuća mentalno bolesnih. Tu su rađeni i stravični pokusi nad ljudima. Zamišljamo kako je to bilo u vagonu kojim se pristizalo u logor. Čovjek na čovjeku. Najpotresnije tragove stradanja u Auschwitzu nije dopušteno snimati. Naprimjer, gomilu odrezane ženske kose. Ali zato možemo vidjeti kovčege i cipele onih koji su prošli kroz ovaj pakao na zemlji. Oko 300 ljudi dnevno ginulo je u plinskim komorama, a zatim bilo spaljeno u ovim pećima. U barakama koje su bile izgrađene za 400 ljudi živjelo ih je više od 1000 i čekalo na svoj trenutak smrti. Muževi odvojeni od žena, djeca od roditelja, patnja je ovdje poprimala mnoga obličija. Uzroci su u čovjeku, kazuje nam naš vodič. No potpuna se istina o Auschwitzu ne može izreći, tvrde neki povjesničari. Papa Benedikt XVI. Na pitanje zašto je Bog to dopustio, odgovara: ne možemo spoznati Božjih tajni. Varamo se ako želimo suditi Boga i povijest. Ostaju nam samo podaci. Osim židovskog, u Drugom je svjetskom ratu naročito stradao i poljski narod. Čak petina ih je izginula. Njih oko 6 milijuna. Papa Sveti Ivan Pavao II. Rođen 18. svibnja 1920. kao Karol Jozef Vojtila, odrastao je u blizini Auschwitza. Za otprilike sat vremena vožnje stižemo do Vadovica, njegova rodna mjesta. Ulazimo u crkvu njegova krštenja, danas baziliku naše Gospe, smještenu tik uz kuću u kojoj je odrastao. Evo nas u rodnom mjestu pape Ivana Pavla II. Što vam se čini, vaši doživljaji, što vas je u današnjem danu naročito dojmilo? Pa, najprije Auschwitz, strašno nešto. Ja sam prije to tome slušao i gledao, ali kad držiš ovako uživo, da to je nešto posebno, ono, baš neopisivo, ono, za riječima reći. Vi niste možda imali istog vodiča kao mi, ali on je rekao da su razlozi za takvo zlo koje se i danas događa u svima nama. Što vi kažete? Dakle, čovjek je to. Čovjek je to i to je, imamo dokaze iz našeg Domovinskog rata, što se sve događalo. Čovjek u nekom trenutku, valjda kad ima tu slobodu, kad nema nikakvu odgovornost prema ničemu, izgubi se, porudi, ne znam šta bi, kako bi to rekao, ali to vjerojatno u svima nama leži. Kako ćemo se boriti protiv zla? Dobrim, ljubavlju, ljubi svoga bližnjega, što je naš Isus nama rekao, i to treba toga se držati, bilo bi sve dobro. A ljubit neprijatelja? I to isto tako, ali to je malo teže. To je malo teže, ali to treba moć. I blago onome ko to može, to je stvarno. No. Hodočaše, uvijek nešto postigne na hodočaše, uvijek se dogodi neka promjena u čovjeku. Svaki put kad vidiš ovdje, vidiš recimo, ne znam, Lourdes, Rim, bilo kakvo svetište, uvijek se neka promjena dogodi. Normalno da sam došao tu i sa svojim razlozima i svakima svojih problema i normalno, kom će se obratiti nego Bogu dragom. Ko može pomoći nego on. Jeste već doživjeli da pomaže? Jesam itekako. Itekako. Pa, kako. Vratio mu život. Treba biti obitelj tvoja na prvom mjestu. Bogu se moli svaki dan, redovito, crkva, sveti sakramenti, priče, sve to. Treba vjerovati u Boga. Bez vjere nema, molitva je samo ono prazno brljanje, ne znam kako bi to izrazio drugačije. Vjera treba biti vjera, jaka vjera, iskrena molitva. Ne samo reda radi da nešto izgovoriš pa je gotovo, nego ono,
baš se tome posvetiti. Dakle, vi ste doživjeli tu milost da vam je Bog dotakao srce i potaknuo vas na kajanje i na promjenu. Itekako. Nekoliko puta i u Domovinskom ratu sam se uvijek molio Majci Božoj i mislim da je svaku moju molitvu uslišala. Ja trebam uzeti Poljsku za primjer. Njihovu vjeru u Boga, njihovo predanje, njihove maturante koje dolaze, vidjeli smo učer u svetište, najveće njihovo posko. I to je to. Treba vjerovati, treba se nadati da će biti bolje, da će doći taj dan, jer ako vjerujemo, doći. A to ovisi o nama, što mi činimo? To ovisi o nama, ali bez te vjere da će biti bolje. Ako smo, gleda sam već crno, kad najgora smo država, ne valja ništa, sami po sebi pucamo zapravo, a nije to tako, samo treba biti uporan, treba se boriti, treba neke stvari promijeniti i bit će nam bolje sigurno 100%. Što promijeniti, odnosno što čini da bude bolje? Ne mrziti. Evo prvo pogledajte ove društvene mreže, pogledajte komentare, poruke, vrijeđanja i ne samo protiv crkve, nego i čovjek protiv čovjeka, šta sve pišu, šta sve govoru, to je jedna velika mržnja u ljudima. Kako to promijeniti? Na mržu ne odgovara sa mržom, nego, ne znam, ili bolje prešutiti ili nešto lijepo napisati, nešto lijepo reći, to je to. Znači, ljubavlju se mržnja pobjeđuje. Tako je. U Bazilici u Vadovicama slavimo Euharistiju. Predstavnik katehetskog ureda, monsignor Josip Periš, propovjeda o molitvi. Ona kao razgovor s Bogom nije samo iskanje za naše različite potrebe, već prije svega iskazivanje spremnosti da vršimo volju Božju i prihvatimo trpljenje kao put nasljedovanja Krista. Uz baziliku nalazi se rodna kuća Ivana Pavla II., 264. nasljednika apostola Petra. Danas je tu multimedijalni muzej i spomen na sve važne trenutke njegova života. Upijamo ozračje doma obitelji Vojtila, obostranu ljubav pape i naroda Božjeg. Prisjećamo se njegovih osobnih križeva, atentata je iz 81. bolesti i smrti 2005. Papa Ivan Pavao II. Ili na njegovom materinjem jeziku kazano papjež Jan Pavel II., sin Poljske zemlje. Rado je odlazio među sve narode svijeta da im navijesti radosnu vijest i uputi riječi s početka svog pontifikata. Ne bojte se, otvorite vrata Kristu. Obišao je zemaljsku kuglu 30 puta i posjetio oko 850 gradova. Hodamo po staklenom podu ispod kojeg su djelići zemalja kojima je i on hodao. Pronalazimo i dio s Hrvatskom, Zagreb, Rijeka, Dubrovnik, Osijek i naravno Split i Solin. Završili smo današnji hodočasnički dan, bili smo u Auschwitzu, a zatim u rodnom mjestu Ivana Pavla II. U Bazilici smo slavili svetu misu, naši hodočasnici raspjevani idu prema svojim autobusima. Pitamo našu sugovornicu kako ste doživjeli sve ove dane, a posebno današnji dan. Prekrasno, ja sam inače ljubiteljica, išla sam u Rim svetom ocu papi. Ja sam puna emocija i tako su, dok smo išli u muzeju, suze su mi tekle gledajući sliku. Strašno emotivno sam doživjela komplet cijeli dan. Jutro sa Auschwitz, mislim da to treba sat vremena ostati u miru, sabran sam sa sobom. A općenito sam oduševljena čitavim hodočašćem, jer sam u biti išla na to hodočašće tražeći sebe. Sebe? Sebe, da. Činilo mi se da sam se u ovom vremenu malo pogubila i tako sam oduševljena jer sam ponovo pronašla sebe. Pronašli ste sebe ovdje i što ste otkrili o pronađenoj sebi? Da ću svoj život usmjeriti sasvim drugačije, živeći po Božjim zakonima. Krenut ću prvo od one dvije, ljubi Boga i ljubi bližnjega svoga. A što znači ljubi Boga? Kako ćemo mi znati da ljubimo Boga? Pa vjerojatno zato, dobro, sad molitva, misa, to je jedno, ali
To se veže, ja mislim da se ne može ljubiti Boga bez ljubiti bližnjega svoga. Znači, ako ljubim čovjeka, ako pomognem čovjeku, bratu svome, mislim da na taj način ljubim i Boga, da je to dvoje vezano. Ja bar tako razmišljam. A zašto ljubiti Boga? Jer Bog od nas i traži samo ljubav. Samo ljubav i ništa druga. Zašto ljubiti? Zato što sve drugo je prividno, prolazno, a ta ljubav je neka neprolazna u čovjeku i koga puni pozitivnom energijom, pozitivnim emocijama i ljubavlju. Vi ste iskusili prividnost, pretpostavljam, i prolaznost. Gdje ste je iskusili? U svom dosadašnjem životu. Što je tako prividno i prolazno, a mi često ljudi baš za tim idemo? Pa evo, to je svakodnevni život. Onda, ne znam, vidimo jednu stvar u nekog i uopće ne razmišljamo da li je ta stvar ispravna ili nije, ili način života ispravan ili nije, nego se povodimo za tim. Nestanemo razmisliti da li je to po Božjem zakonu, da li je to po etičnom, moralnom, ljudskom, nego se povodimo. Bar ja imam takav osjećaj, možda griješim. Ja sam zato išla pronaći sebe u svom tom neredu života. Odnosno, pronaći sebe u Bogu, jel tako? U Bogu, naravno, u Bogu, u vjeri. Zato sam i došla na hodočašće da se u Bogu pronađem. A kakav je Bog? Možemo li mi ljudi uopće to znati? Pa, valjda možemo znati po svim tim dijelima kojima ne čini. Jer ja kažem, Bože, hvala ti na onome što sam osjetila, što sam vidjela da si mi pomogao, a hvala ti na onome što pojma nemam da si učinio za mene. Znači, postoje stvari koje nam Bog, koje tražimo, želimo, što kaže svećenik večeras, Bog nije automat, ne može nam sve ispuniti želje. Znači, postoje stvari koje smo ga zamolile i onda kažemo, aha, hvala ti Bože, uslišao si mi molitvu. Ali postoje ove stvari koje ne vidimo, znači, ja sam se jutro sustala zdrava. To je stvar koju prije sam smatrala pod normalno, sad ustanem i kažem, pa Bože, hvala ti što sam se ja ustala zdrava i živa na kraju krajeva. Ljubiti Boga znači i činiti ono što On od nas očekuje. Kako ćemo čuti glas Božji u našem životu i znati točno što nam je činiti? Sad, to valjda svaki čovjek osjeti u sebe. Što nam je činiti? Pa evo, slušajući, čitajući, ja posebno volim navečer sada pročitati Bibliju. Po jedan dio Biblije, ili Starog ili Novog Zavjeta. I onda me taj dio ispuni i smatram da sam i kroz taj način pronašla Boga. I da me On i kroz to što sam pročitala, da tu neku poantu pronađem u tome svemu. Pričate vi s Bogom? Pričam. Bogom? Tako je, u tišini. Ali ja se u svojoj molitvi, u svom razgovoru s Bogom molim povući u tišinu, u crkvi, doma. Znači, ne mogu sad pričati ja ovdje u ovoj gužvi. Treba mi tišina i mir i sabranost. Hvala vam na ovom razgovoru. Držale smo se za ruku. To je to. To je konkretna ljubav. Konkretna ljubav unatoč svim patnjama na posljedku iznjedri duboku radost. U tom ozračju našeg četvrtog dana hodočašća nakratko krećemo u mjesto pokraj Vadovica, Kalvariju Zebžedovsku. Stižemo pred Gospinu sliku u crkvi u kojoj je otac svetog Ivana Pavla II. Svog sina kao devetogodišnjeg dječaka povjerio Majci Božjoj. Učinio je to kad se činilo da ne može biti teže, nakon smrti supruge Karolove majke. Ovdje završavamo naš današnji hod Poljskom i Majci Mariji izručujemo svoje osobne molitve i preporuke.